poštovana državna odvjetnice, evo, žao mi je što niste onako hrabro, kao što ste rekli istinu vezano uz navodni pritisak predsjednika Vlade, rekli istinu o pritisku, o medijskom, političkom pritisku, jer se ne radi o običnom čovjeku, radi se o predsjedniku države, koji on kontinuirano radi prema vama i prema vašem uredu. Ja ću vas još jednom pozvati da glasno i jasno, samo to izgovorite, rekli ste onako malo u celofanu, samo da izgovorite da dnevni red je trebao glasiti kako sam ja predložio da se raspravlja i o navodnom pritisku predsjednika Milanovića i predsjednika Vlade Andreja Plenkovića i da vi sad kažete ovdje nema pritiska, ali ovdje postoji jedan medijski pritisak koji je kontinuiran i koji nije u redu. Mi znamo da je on šaljivđija i da čovjek ima velike problema, vjerojatno zdravstvenih, ali vi sada, a to je bila i namjera predsjednika Vlade kada vas je nazvao, da vi sad kažete ono što je, znači da je čovjek šaljivđija i da čovjek ima zdravstvenih problema i da on vrši pritisak na vaš ured. Zdravstvenih problema ima predsjednik Republike kog sam ja birao, a bolesna osoba tak sjedi kraj mene. Aj, šiša, ej. Slušaj. Dobro, poštovana državna odvjetnice, može to. Ja, kolega Zekanović, ja nisam nekakav puritanac što se tiče govora i istupa, ali nastojite da one koje komentirate da su tu. Znači, mislim da bi bilo bolje. Ja nemam problem kad vi meni ovdje slobodno možete reći što god želite, ali mislim da nema. Sad smo izgubili kolegu Prkačina koji je otišao zbog ovog. Kolega Grma, vi ste zadnji koji će govoriti nekom o izričaju. Vi koji dobacujete nekom ima tiskovnu konferenciju koji kad god ste kolega, u mogućnosti kolega Zekanović, izmišljate nadimke. Kolega Zekanović, dakle, imate drugu povredu poslovnika. Sljedeća ćete ostati bez riječi, izvolite. Znači, jeste li vi primijetili povredu poslovnika? Ja sam primijetio, ja ću upozoriti sada. Hoćete li ovoga ovdje opomenuti? Ja ću upozoriti kolega. Hoćete li ovoga ovdje opomenuti? Molim vas, nemojte sada na kraju, privešćemo ovo u kraju. Dakle, samo ljubav prijatelju. Ok. Ti nisi zaslužio uopće. Prijatelju, ti nisi zaslužio ništa. Kolega Zekanović. Ne. Jedna velika nula. Okay. Manje od nule. Kolega Zekanović, mogu vas zamoliti da napustite, da dovršimo ovo u miru i da privedemo kraju sjednicu. Idemo dalje. Dakle, imali smo repliku na kolegu Jovanovića, ali on vam, nažalost, ne može sada odgovoriti, pa... Dakle, ja neću napustiti sjednicu jer je ljudima poput Zekanovića upravo to i cilj. To je ta destrukcija o kojoj mi govorimo. Što se tiče recepta za vraćanje povjerenja i javnosti i građana i medija, svih nas u rad DORH-a, mislim da je recept vrlo jednostavan. Evo, pokazat ću ga na primjeru Banožića. Dakle, imamo činjenice koje su iznesene u javnost. Na te činjenice trebaju se prikupiti dokazi i na temelju tih dokaza naprosto se podvede neka činjenica potkrijepljena dokazom pod određenu pravnu normu. I kada na taj način u određenoj primjerenoj, pristojnoj dinamici reagira DORH, tada i povjerenje postoji. Tada je potpuno nebitno tko je zvao ili nije zvao. Može se sva sila i svijeta, i medija, i politike, i svih mogućih instanci urotiti protiv rada te institucije. Javnost će vjerovati svojim očima. Onome čemu se može vjerovati, kažem, činjenica, dokaz i argument, pravna norma. Tako je svojevremeno radilo jedno tijelo, i to je radilo dobro, gospodine Zekanoviću, sve dok nije došlo do Ustavnog suda. A čak i kad je nešto srušeno na Ustavnom sudu, javnost je i dalje vjerovala ovom receptu. Okay. Činjenica, dokaz, pravna argumentacija. Mogu vas nešto zamoliti. Gospodin Zekanović je ostao bez riječi, ne može odgovoriti. Imali ste tri povrede poslovnika. Nisam dvije sam imao. Imali ste. Pa nisam treći put dao. Šta je tebi, Nikola? Dakle, ja sam samo zamolio tebe da mu daš povredu poslovnika i kad si mu dao, priča završila. Ovako, ali ja bih zamolio ostale da se ne obraćaju. Dakle, vi ste imali repliku kolegi Jovanoviću, a ne kolegi Zekanoviću. Dakle, evo. Poštovani predsjedniče, vi ste mene uzeli riječ, na osnovu čega objasnite mi? Dakle, što je o mene uvrijedio? Dakle, ne, ja sam izrekao povredu poslovnika, vi konstantno upadate u riječ, dakle, mimo
mimo pravila i mimo poslovnika. Jeste li vi čuli što on meni izgovorio? Jesam upozorio. I da li ste meni izdali meni i vi ste isto riječ. Tako, evo, molim što vas. Što sam njemu rekao? Da, isto tako. Što sam mu rekao? Kroz cijelo ovo vrijeme napustio je kolega Prkačić. Da samo citirajte vas... mene, znači branite Jovanovića ovdje, jer vas sram. Ne, ja sam izrekao povredu poslovnika. Pa to je novi koalicijski partner, to svi znamo. Znači mene ste oduzeli riječ i branite gospodina Jovanovića koji meni vrijeđa ovdje. Kolega Zekanović, zamolio bih vas da napustite. Dakle, ne, gledajte. Al znači vi, znači zamolio bih vas da napustite. Znači stali ste na stranu gospodina Jovanovića i gospođe Ahmetović ovdje, a nisam dao sam povredu. Najvećeg rusofila u Hrvatskoj, a niste cijelo vrijeme se usudili ovdje reći dvije stvari. Jeste li vi u kontaktu sa državnim odvjetništvom ovim i prethodnim, o čemu se na veliko govori? Sad ću imati pojedinačno. Da, o čemu se na veliko govori. Okay. I niste niti o riječi spomenuli svog šefa sa Pantovčaka, gospodina Milanovića, koji vam je zapovijedio da imate ovo. Kolega zave šutnje. Kolega Zekanoviću, zamolio bih vas da nas pustite da radimo. Zove stražu, aj. Idemo dalje. Dakle, ako mogu samo pojasniti da ne ispadne da sam replicirala Zekanoviću, nisam. Ja sam upravo gospodinu Jovanoviću koji je govorio o tome da je došlo do pada povjerenja u instituciju i da je to zaključak, da je to očito, replicirala što treba poduzeti i na koji način raditi da se to povjerenje vrati. A druge uvjete, financijske, institucionalne, stvaramo mi kao saborski zastupnici. Ja bih molio evo da se, znači kada repliciramo, da repliciramo onima znači, koji su imali izlaganje. Evo, samo to. Tako da vam moram dati povredu poslovnika zbog ovoga. Gospođa Karolina Vidović Krišto. Za vas, gospođo Hrvoj Šipek, 10 milijuna kuna koje su ukradene u slučaju Žalac, kada je softver vrijedan 2,9 milijuna kuna, platila 13 milijuna kuna, nije bio kriminal. Za vas slučaj Borg u kojem je netko kroz pogodovanje i umješanost samog predsjednika vlade zaradi milijardu kuna koji nije trebao zaraditi, nije kriminal. Moje prvo pitanje je jeste li čuli za ustavnu odredbu da je DORH neovisan i da ste dužni progoniti kriminal? Dakle, primjere koje sam navela dokazuju da se ne držite ni ustava ni zakona. Drugo pitanje, plodove vašeg rada osjete građani grada Zagreba. Nakon svih silnih afera oko Bandića, vi ste uhitili njegovog vozača. U Zagrebu svako malo pucaju cijevi, sinoć je došlo do tragedije da je pukla plinska cijev, požar, imamo i ozlijeđene. Prošle godine dogradonačelnik izjavio, citiram, 300 milijuna eura obveznica koje je grad izdao za sanaciju vodovodne mreže i plinovoda potrošeno je na neke druge stvari, nažalost. Što po tom pitanju radi USKOK? Hvala lijepo, uvažena zastupnice. Što se tiče grupe Borg, kao što znate i ako ste pratili naše priopćenja, onda ste vidjeli da je to se radilo o kaznenim prijavama Živog zida i Slobodne Hrvatske. Navedene kaznene prijave su odbačene, ne preko noći kao što to neki uporno ponavljaju, što ne odgovara istini. Nakon odbačaja kaznene prijave, gospodin Todorić je preuzeo, kao štećena osoba, je preuzeo kazneni progon, odnosno pokušao preuzeti kazneni progon. Njegov zahtjev za preuzimanje je odbijen. Odluka protiv tog žalio se i Vijeće Županijskog suda u Zagrebu je potvrdilo njegovu žalbu na rješenje suca istrage. Drugim riječima, odbačaj kaznene prijave vezan za takozvanu grupu Borg je prošao kompletnu sudsku kontrolu i odluka USKOK-a je potvrđena kao zakonita i osnovana. Što se tiče takozvane afere Žalac, meni je samo jedna stvar zanimljiva. Cijelo vrijeme se spominje moja odgovornost, iako ja zapravo s tim nisam bila upoznata i odluka o odbačaju kaznene prijave je donesena prije nego što sam ja stupila na dužnost. Zanimljivo je da se mene proziva za nešto što nisam znala ni vidjela, niti bila upoznata, a kada je jedan od bivših glavnih državnih odvjetnika rekao kako je bio nekoliko dana na godišnjem odmoru vezano za donošenje odluke u jednom vrlo poznatom i razvikanom predmetu,
niti javnost, niti oporba nije postavila, niti posumnjala u njegov odgovor, a vi neprekidno pokušavate imputirati meni da sam ja zaustavila nekakav progon. Nisam zaustavila nikakav progon, odluka o odbačaju je bila donesena prije toga. Što se tiče toga zašto taj predmet nije dostavljen ovome, pa vjerojatno će se dogoditi još cijeli niz, govorimo o nečemu, govorimo o postupanju državnog odvjetništva koje će se zajedno sa europskim tužiteljima usklađivati još sigurno sljedećih, ja ću se usuditi reći, nekoliko godina, s obzirom da je pitanje nadležnosti i linije nadležnosti vrlo, vrlo tanko i tu ćemo trebati uspostaviti nekakva pravila za prepoznavanje tih predmeta. Sad imamo kontinuirano koordinacijske sastanke na kojima se razmatra da li će taj predmet, jer inače u njihovoj nadležnosti predmet gdje je šteta 10 milijuna eura, ali mogu preuzeti manje uz suglasnost moju. Prema tome, mi imamo tu još puno otvorenih pitanja koja će se rješavati kroz praksu. A slučaj Žalac, takozvani slučaj Žalac, se dogodio, ne znam, u tri mjeseca nakon što je počeo sa radom europski tužitelj, ured europskog tužitelja. I pardon, ostao je još Bandić. Uhitili smo onoga kog smo mogli uhititi. Gospodin Bandić je pokojni. Još nemamo pravni model kako pozvati pokojnike na odgovornost.